Iznese im još jednu prispodobu. S nebeskim je kraljevstvom kao s čovjekom koji je na svoju njivu posijao dobro sjeme. Ali dok su svi spavali, došao je njegov neprijatelj, posijao među žito kukolj i otišao. Kad je usjev porastao i urodio klasom, pokazao se i kukolj. Rataru dođu njegovi sluge i upitaju: "Gospodaru, nisi li ti na svojoj njivi posijao dobro sjeme? Odakle onda kukolj?" "Neprijatelj je to učinio," odgovori on. "Hoćeš li da počupamo kukolj?" upitaju. "Nemojte," reče im. "Čupajući kukolj, mogli biste iščupati i pšenicu." "Pustite neka oboje raste do žetve. U vrijeme žetve reći ću žeteocima: pokupite najprije kukolj i svežite ga u snopove da se spali, a žito skupite u moju žitnicu." Iznese im još jednu prispodobu. S kraljevstvom je nebeskim kao s gorušićinim sjemenom koje netko posije na svojoj njivi. Ono je zaista najsitnije od svega sjemenja, ali izraste veće od svake druge biljke u vrtu. Razvije se u stablo, te se ptice nebeske dolaze gnjezditi na njegovim granama. Zatim im ispriča sljedeću prispodobu. Nebesko je kraljevstvo poput kvasca koji žena umjesi u golemu količinu brašna, a on ipak sve ukvasi. Isus je sve to govorio narodu u prispodobama. Zapravo im bez prispodoba ništa i nije govorio, da bi se ispunilo proročanstvo. Progovorit ću u prispodobama, otkrit ću ono što je skriveno od postanka svijeta. Isus otpusti mnoštvo i uđe u kuću. Učenici dođu k njemu i zamole ga: "Objasni nam prispodobu o kukolju na njivi." "Dobro," reče on. "Sijač dobroga sjemena je sin čovječi. Njiva je svijet, a dobro sjeme su ljudi koji pripadaju Božjemu kraljevstvu. Kukolj su ljudi koji pripadaju zlome. Neprijatelj koji ga je posijao jest đavao. Žetva je svršetak svijeta, a žeteoci su anđeli. Kao što se kukolj spaljuje, tako će biti i na svršetku svijeta. Sin čovječi poslaće svoje anđele da iz kraljevstva izdvoje sve koji mame na grijeh i sve koji čine zlo, te će ih oni baciti u ognjenu peć. Ondje će biti plač i škrgut zuba. Tada će pravednici u kraljevstvu svojega oca zasjati poput sunca." "Tko ima uši da čuje, neka čuje." S nebeskim je kraljevstvom kao s blagom skrivenim u polju. Kad ga pronađe, čovjek ga sakrije, pa sav radostan ode prodati sve što ima da kupi to polje. Nadalje, s nebeskim je kraljevstvom kao s trgovcem koji traga za lijepim biserima. Kad pronađe dragocjeni biser, ode prodati sve što ima i kupi ga. Nadalje, s nebeskim je kraljevstvom kao s mrežom koja bačena u more zahvati svakovrsne ribe. Kad se napuni, ribari ju izvuku pa sjednu i pokupe dobre ribe u posude, a loše izbace. Tako će biti i o svršetku svijeta. Izići će anđeli odijeliti zle od pravednika i baciti ih u ognjenu peć, gdje će biti plač i škrgut zuba. "Jeste li razumjeli?" upita ih. "Jesmo," odgovore. On na to reče: "Zato je svaki pismoznanac koji postane učenikom nebeskoga kraljevstva poput domaćina, koji svoje riznice iznosi i novo i staro."
Može. Već guvara, kada će gleda? Pošto je ispričao sve te prispodobe, Isus ode odande. Otišao je u svoj zavičaj, te je u tamošnjoj sinagogi tako poučavao da su ljudi zadivljeni pitali, odakle ovomu ta mudrost i sila da čini takva čudesa? Nije li ovo drvodiljin sin? Nije li mu majka Marija, a braća Jakov, Josip, Šimun i Juda? Nisu li mu i sve sestre ovdje među nama? Odakle mu onda sve to? I sablažnjavali su se zbog njega. Tada im Isus reče, proroku ne iskazuju čast jedino u njegovu zavičaju i u njegovu domu. Zbog njihove nevjere, ondje nije učinio mnogo čudesa. Kad je Herod tetrarh čuo o Isusu, reče svojim slugama, to je od mrtvih uskrsno Ivan Krstitelj, pa sad u njemu djeluju čudesne sile. Herod je naime Ivana dao uhititi, svezati i baciti u tamnicu na zahtjev Herodijade, žene svojega brata Filipa, jer mu je Ivan govorio, ti nemaš prava da je imaš za ženu. Htio je ubiti Ivana, ali se bojao naroda, jer su ga smatrali prorokom. Ali na proslavi Herodova rođendana, pred uzvanicima je plesala Herodijadina kćerka. I tako se svidjela Herodu da se zakleo dati joj sve što zatraži. Ona na majčin nagovor reče, zapovjedi da mi na pladnju donesu glavu Ivana Krstitelja. Kralj se ražalosti, ali zbog toga što se zakleo i zbog uzvanika, zapovjedi da je učine po volji. Pošalje ljude da Ivanu u tamnici odrube glavu. Donesu djevojci glavu na pladnju, a ona je pak odnese majci. Potom dođu Ivanovi učenici, uzmu njegovo tijelo i pokopaju ga, te odu javiti Isusu.